17. lipnja godine 1993. u selu Gojakovac u Lepenici od strane pripadnika armije BiH ubijeno je 9 civila, žitelja toga sela, 6 hrvatske i 3 srpske nacionalnosti. Među njima bio je i 14-godišnji dječak Spomenko Lučić. Njima u spomen na godišnicu stradanja u organizaciji udruga proisteklih iz Domovinskog rata, tamo pred spomen obilježje položeni su vijenci i upaljene svijeće. A ovo je naše jedno značajno mjesto, pošto je 21 godina na današnji dan koji su ovi ljudi izginuli, a ovi ovdje ljudi koji su i dali svoje živote, to samo što su ona druga nacija, one su tako izgubili svoje živote. Pobila je armija BiH zato što nisu ona strana njeva. Ljudi su bili u svojim kućama i to je bilo sve za minut, dva vremena da su 9 ljudi da je poginulo onako zašto, ni zašto. Ma kako znam ove ljude kad sam živio odgojio skupa ovdje, jer ja sam vama gore još kilometar Bukovica. Ja sam tu ovdje. Poznajte te ljude. Ma kako da ne, znam je koji Bobu, što kaže ja, nije i oni mene zajedno su odgojili, ponjivala, čuvali stoku i šta ti ja ne znam, i radili zajedno na sjelo i na sjelo i tamo vam šta znam. Jedino da im je, što kaže, pokoj vječni i da im Bog dadne kraljevstvo nebesko, a mi drugo nemamo šta. Opijelo kod spomen obilježja kao i svetu misu zadušnicu u župnoj crkvi Svete Ane služuje tamošnji župnik fra Stipan Radić. Za zločin počinjen u Gojakovcu do danas nitko nije odgovarao.